Putovanje od 1000 milja počinje jednim korakom. Poanta je da svaka velika promjena počinje s malim korakom. Ponekad je važno samo početi. Ne oslanjaj se na sreću, nego na trud. Sreća može doći i otići, ali trud uvijek donosi rezultate. Prava mudrost dolazi kad čovjek zna što ne zna. Priznanje vlastitih ograničenja je prvi korak prema pravom znanju. Kontrola nad samim sobom je najveća pobjeda. Umjesto da pokušavaš kontrolirati druge, fokusiraj se na vlastitu disciplinu i snagu. Mudrost dolazi kroz promatranje i razumijevanje prirode. Priroda nam može biti veliki učitelj. Kroz nju možemo naučiti o jednostavnosti i ravnoteži. Onaj koji zna kad je dovoljno, uvijek će imati dovoljno. Sreća dolazi kroz zahvalnost i priznavanje dovoljnog. Onaj tko se ne može strpjeti s malim preprekama, uništava velike prilike. Strpljenje u malim stvarima otvara vrata većim postignućima. Dobar čovjek pomaže drugima da rastu. Loš čovjek koristi druge za vlastiti rast. Prava vrijednost čovjeka leži u tome koliko pomaže drugima. Ne brini o tome da ti drugi ne uzvraćaju ljubav. Brini o tome da ti voliš. Ljubav i ljubaznost uvijek započinju s nama. Tko se ne usudi promijeniti, ne može napredovati. Prava snaga leži u prihvaćanju promjena. Izbjegavaj ekstremnosti i tvoj će život biti skladan. Umjerenost u svemu donosi mir i stabilnost. Ono što ne voliš kad se tebi čini, nemoj činiti ni drugima. Zlatno pravilo empatije i poštovanja prema drugima. Najveća slava nije u tome da nikada ne padneš, već da se uvijek ponovno podigneš. Snaga leži u upornosti i sposobnosti da ustanemo nakon pada. Najjača osoba je ona koja pobjedi sebe. Prava snaga je u prevladavanju vlastitih slabosti i strahova. Mir u sebi najbolji je način da se suočiš s vanjskim nemirom. Kad pronađemo mir u sebi, možemo se nositi s bilo kojim vanjskim izazovom.